Lijepo je bilo vidjeti do posljednjega mjesta ispunjenu riječku prvostolnicu, katedralu Svetoga Vida, u petak 9. prosinca na jutarnjoj misi koju je u povodu 7. obljetnice djelovanja Katoličke osnovne škole Josip Pavlišić predvodio riječki nadbiskup monsignor Mate Uzinić. Ujedno je to bio i dan kada riječka nadbiskupija obilježava 17. obljetnicu smrti blagopokojnog nadbiskupa, čije ime nosi ova obrazovna ustanova, te su djeca s djelatnicima škole položila na grobu blagopokojnog nadbiskupa svijeće i molitvom s nadbiskupom odala mu počast. U propovjedi u kojoj su svojim simpatičnim intervencijama iz katedralnih klupa sudjelovala i djeca, nadbiskup je mališanima poručio: prije svega da naučimo da nas Bog voli, da je Bogu stalo do nas i da su ona pravila koja nam On daje za naš rast, za naš razvoj, jednako tako i druga pravila koja imamo u životu, kojih se trebamo držati, nisu nešto što nas ograničava, nego što nas oslobađa da se možemo potpuno ostvariti, da možemo biti dobri jedni za druge. I drugo što bih vas zamolio jest da one koji vas pokušavaju usmjeravati u svom životu, a to je i Bog, to su i vaši roditelji, to su i vaši nastavnici, to su svi oni koji vam govore po kojim bi pravilima trebali živjeti, ne odbacujete i ne osuđujete kako bi nastavili živjeti onako kako vi želite, nego da pokušate čuti ono što vam govore, kako biste se mogli promijeniti, kako biste mogli rasti u dobru i kako bi onda se pripremali za onaj život koji je pred vama, a život koji je pred vama je život u kojemu ste i vi pozvani sutra, kad odrastete, tako pozivati i druge, ponajprije svojim životom, a onda i svojim riječima. A učenici Riječke katoličke osnovne škole itekako znaju detalje iz života nadbiskupa Pavlišića. Josip Pavlišić je jako volio putovati. Osnovao je Riječko-senjsku nadbiskupiju. Po ljeti je pomagao majci i bratu u polju. Bio je pobožan, vrijedan i volio je pomagati. Josip Pavlišić je volio putovati, volio je ići sa biciklom, a bojao se zvuka od vraka. Od kuće do crkve mu je trebalo 2 metra i bio je jako pobožan, bio je pravedan i bio je pošten. I zapravo Josip Pavlišić je svima nama primjer. Znam da je on volio putovat i pa ne znam baš puno o njemu, ali samo znam da je volio putovat. Nadbiskup je mališanima poručio da kada odrastu ne budu kritičari jedni drugih, nego nasljedovatelji i poticatelji u onome što je dobro. A onome što je dobro uče ih i u katoličkoj osnovnoj školi, u kojoj je iz godine u godinu sve više razreda. Od 2015. od kad postojimo, uistinu mogu reći da smo narasli. U ovom trenutku nas ima 325 učenika, 60 djelatnika, 17 razrednih odjela, tako da evo, spadamo u neku srednju kategoriju, nismo mali. Prvi put imamo 8. razred, tako da ćemo, evo, nadam se, imati neku konkretniju evaluaciju. Škola radi na vrijednostima, dakle, katoličkog odgoja, znanja i izvrsnosti. Roditelji imaju povjerenja u odgoj i obrazovanje koje njihovo dijete prima u ovoj nadbiskupijskoj obrazovnoj ustanovi. Roditelji osjećaju da se pristupa drugačije, rekla bih da se živi evanđelje. Škola je apsolutno otvorena svim društvenim skupinama. Drugim riječima, smisao je, što bi rekao Papa Franjo, zapravo smisao je u zajednici i to se nekako osjeća. A svoj dan ova škola prigodnim programom nastavila je u svojim prostorima nakon svete mise.